Hrvatske, a nadam se da je pročitao i ministar Primorac i ministar Malenica. To je prvo što sam pročitala ujutro i onda se šokiraš i kao dužnosnica, ali i kao bivša zaposlenica u tijelima državne uprave, odnosno državna službenica. Dakle, ako u poreznoj upravi se to dešava za nekakvih 2-3 tisuće eura, onda je to katastrofa što se tiče organizacijalne kulture u poreznoj upravi. Porezna uprava treba biti temelj tijela državne uprave. Dakle, Ministarstvo financija, odnosno porezna uprava, vrši nadzor nad primjenom poreza i doprinosa. A ovaj gospodin, ne znam da li da ga uopće nazovem gospodinom, koji je radio u središnjem uredu porezne uprave, je nazvao drugog državnog službenika da bi spriječio zapravo primjenu poreznih propisa. To je katastrofa. To je katastrofa. Znači, em je povrijeđen Zakon o državnim službenicima, etički kodeks državnih službenika. Mi imamo u poreznoj upravi središnju harmonizacijsku jedinicu za unutarnju reviziju. Dakle, ta jedinica unutarnju reviziju ne samo radi u poreznoj upravi, Ministarstvu financija, nego u svim tijelima državne uprave. Dakle, ako oni nisu kroz unutarnju reviziju vidjeli gdje su slabe točke, onda je to katastrofa. Dakle, nama se stupovi društva, nadzorna tijela nam se zapravo pomiču i mi više nemamo temelja. Dakle, ministar Primorac, njemu nije sad najvažniji problem kako namaknuti sredstva za 219.000 državnih službenika od 60 do 100 eura. Mislim, trebali su daleko prije donijeti zakon o plaćama. Ali ovo je katastrofa da nam nadzorna tijela uopće ne funkcioniraju. Dakle, nama se temelji društva pomiču. Evo toliko. Kada je zakon o plaćama, ja sam ga imala u ladici nekoliko verzija. Mislim, on je sad na javnoj raspravi. Pitanje je da li će on riješiti bilo šta u državnoj službi. Pitanje je da li će riješiti platne razrede i odnose. Prvo u državnoj službi mi trebamo riješiti da one koji stvarno rade, koji dobro i kvalitetno rade, da ih nagradimo. A ne da nagradimo samo one koji su kakti naši, a oni koji su vaši, njih ne nagradimo.